Lijep pozdrav svim slušateljima, gledateljima i čitateljima portala 33515. Moje ime je Zdenko, ovo je Joža, a mi smo projekt Trikotača sreće. Nakon dugog putovanja kroz Tursku, napokon sam stigao do Grčke, u kojoj me uhvatila prava zima, pa sam prvih nekoliko dana živio na jednom brdu uz crku, dok se vrijeme nije donekle stabiliziralo. U tih nekoliko dana prije i poslije zimske oluje osjetio sam da poprilično patim i da je vrijeme da lagano završavam projekt na neko kraće ili duže vrijeme. Čekanje uz kavicu da mraz malo popusti. Temperatura prije nekih 15 minuta je bila -4 na termometru. Nema vjetra pa je tako podnošljivo, ajmo tako reći. Ali treba će još nekih sat, dva vremena da se temperature podignu i da dan nekako krene. Inače ovo je najekstremnije u zadnjih 5 dana vrijeme, s obzirom da sam na otvorenom, baš me dobro ščepalo, ali nije loše. Unatoč nepredviđenim okolnostima, osobito vezanim uz vrijeme, odlučio sam da s Jožom dionicu od granice pa sve do Soluna odpedaliram i tako putovanje prema istoku koje traje nešto više od 18 mjeseci zaokružim sa otprilike 8000 km pod kotačima. Što se tiče Grčke, u odnosu na istok osjetna je razlika u kulturi, ali i u ponašanju ljudi, što na cesti, što izvan nje. Na cijenama se također osjeti da sam zakoračio u Europu. Srećom, ova država ima mnogo lijepih strana, pa me tako niti dodatno opterećenje na uistinu već mršavi budžet nije zaustavio da barem pokušam uživati u okruženju u kojem sam se našao. Iako mi osjetno bolje vrijeme bez snijega u nekim danima uistinu nije išlo pod ruku, u kombinaciji s madracem kojeg sam gotovo svakodnevno krpao, ne znajući više tko ili što ga tijekom noći uspjeva probušiti, odlučio sam da pod svaku cijenu stignem na zacrtani cilj, što uistinu nije bilo tako lako kako sam zamišljao. Vani snijeg doslovno, a ja se topim neko odvratno brdo, tu me reži 15% nagiba, ako nije. To je već neki kilometar na putu prema Tesalonikiju, ali nadam se da ću stići do svog cilja. Evo, sunce sija, temperatura oko 0, lagano se diže prema gore, što je jako dobra stvar. Usprkos svim izazovima s kojima sam se u kratko vrijeme suočio, a koji su u jednom trenutku izazvali domino efekt, zadnjih 400 km provedenih na cesti u Grčkoj otvorila mi je priliku da naučim ponešto. Jedna od lekcija je da zima bez adekvatne opreme često ne oprašta. Druga je da sam ja uistinu uporan pojedinac ili magarac. Ponekad je teško primijetiti razliku između to dvoje. I tako nakon ne znam koliko točno dana i kilometara provedenih u mnogim zakucima svijeta, odlučio sam u Solunu da je to i da ovdje za sada podvlačim crtu. Hvala vam svima što ste pratili putovanje, na taj način bili moji suputnici. Do nekog drugog puta, živi bili.